Nužno. Bilo je nužno iz razloga što od 2013. godine imamo niz afera sisačke gradonačelnice, od Kope Bić, pa smo poslije imali led rasvjetu, pa smo imali ledenu dvoranu za koju dan danas sisačka javnost nema odgovore, ne zna koliko košta, jer je radove koji su trebali, koji su bili ugovoreni po principu ključ u ruke su razvučeni na nekoliko faza, tako da prave cijene mi danas ne znamo i jednostavno temeljem tog priopćenja, znači javnost očekuje odgovore, određene odgovore na određena pitanja. Činjenica dok se gradonačelnica skriva, dok ne daje nikakve odgovore, mi u gradu imamo nekakvih drugih problema koje moramo rješavati. Ako ona zbog svoje opterećenosti sa USKOK-om i sa drugim institucijama ne može, to može, ko to hoće i ko to mora. Znači, ona mora ponuditi odgovore na pitanja i mora se početi baviti problemima grada.